On, no, Posey. Thank you very much for having us here. We are honored to be guests of Croatia and of Professor Primorac and the ISAF meeting. This is our second trip to Croatia. We chose to come back here because of the strong ties between our organization, which is the premier forensic science organization in the world, and the Croatian forensic sciences here in Zagreb and Dubrovnik. We are really honored to be here, and I know that it seems that it's us coming to you, but in fact, you are the role model for us, and we really enjoy coming here and sharing our knowledge and having this collaboration between our two organizations. Da možemo ugostiti predstavnike i vodeće ljude najznačajnije forenzičke institucije na svijetu, Američke federacije, odnosno asocijacije za forenzičke znanosti. Ono što je posebno potrebno naglasiti, naših dvoje ljudi su ovdje sa nama, članovi su te prestižne organizacije, dakle profesor Primorac i doktorica Lenić, koja je na čelu MUP-ovog instituta, odnosno centra Ivan Vučetić. So just showing you how Croatia is important for the United States of America. Kad govorimo o svemu ovo što ste čuli, ja moram zahvaliti posebno jednoj osobi, to je naš ministar Božinović. Prije jedno 6-7 godina, kad je trebalo napraviti strateške iskorake prema Sjedinjenim Američkim Državama u području forenzike, on je zeleno svjetlo i to je bio direktan razlog uključenja našeg centra Ivana Vučetića, koji sam po sebi zbog imena nosi jednu posebnu slavu, i to je bio razlog zbog čega Akademija se približila toliko Republici Hrvatskoj. At science, and what you see in front of you is the end result of science works. So I hope that you will be able to come. I know that... Evo, hvala na tom pitanju koje nije, rekao bih, izvan ove teme, jer činjenica je da je ne samo u Hrvatskoj, ako pratite, dakle, su učestale te dojave koje su na sreću i hvala Bogu sve se do sad pokazale važnima, a međutim, kao što znate, mi, pogotovo policija, ne može ništa prepustiti slučaju, niti može umanjiti rizik koji može doći za sve naše građane od takvih dojava. Uglavnom, sve naše institucije rade na tome vrlo intenzivno. Policija, naravno, provodi kriminalističko istraživanje u partnerstvu ne samo sa ostalim službama u Hrvatskoj, prije svega sa sigurnosno-obavještajnom agencijom, već i nekoliko sastanaka je bilo i sa predstavnicima trgovačkih centara. Ja sam jutros razgovarao i sa predsjednikom Hrvatske gospodarske komore i sa gospodinom Zovićem, ali i sa čelnikom sektora velikih trgovina, gospodinom Čupićem. Mislim da ćemo uskoro, vrlo skoro imati još jedan sastanak. Ja ne mogu previše o detaljima zbog toga što se provode kriminalistička istraživanja, međutim, postoje modeli kojima moramo pristupiti zajednički kako bismo zapravo izbjegli ono što je barem do sad se pokazao kao glavni cilj onih neodgovornih ljudi koji upućuju takve poruke, a to je da se izazove nemir, da se izazove možda i panika. To se uspješno do sada saniralo, međutim, mi radimo vrlo intenzivno i sa našim partnerima iz Europe, i sa Europolom i sa Interpolom, s obzirom da, kao što znate i kao što je već bilo negdje i objavljeno, da domene sa kojih se upućuju takve poruke su iz nekih drugih zemalja koje, eto,
u posljednje vrijeme na različite načine, barem neke od njih, upućuju poruke koje bi i takozvane lažne vijesti koje imaju za cilj da se uznemiri hrvatske građane, uključujući primjerice i ono od jučer ili prekjučer o broju poginulih Hrvata. Međutim, kao što sam kazao, mi cijelo vrijeme vodimo jednu intenzivnu komunikaciju sa svima kojih se ovo tiče, a tiče se svih institucija. Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno policija, tu ima itekakvu ulogu, a